Zdravo, ja sam Mario Pašalić, bivši, a nadam se i budući igrač našeg vojnog kluba. Nakon što si saznao osnovne informacije o projektu, ili jesmo ili nismo, kojim? Mi članovi postajemo vlasnici dionica, dobivaš vlastito ime na sudbenom dresu kluba. U ovom videu ću ti objasniti i pokazati načine uplate donacije. Donirani iznos možeš uplatiti jednokratno, ali na maksimalno 12 jednakih obroka. Mogućnost obročnog plaćanja ovisi o tvojoj kartici, odnosno izdavatelju kartice, banci. Dva su osnovna načina uplate. Prvi je fizička uplata. Uplatiti možeš fizičkim dolaskom u odjel za članstvo na polju. U tom slučaju platiti možeš gotovinom, ali i karticom na rate. Također možeš preuzeti i opću uplatnicu na stranicama udruge, pa uplatiti cijeli iznos odjednom na bilo kojem mjestu platnog prometa. A drugi način uplate željenog iznosa plaćanje je putem interneta. Za to će mi trebati računalo ili mobitel. Halo, produkcija, računalo neko. Zahvaljujem. Otvori svoj pretraživač i ukucaj službenu stranicu udruge Naš Hajdu. Ekipa iz udruge naslovnu stranicu je potpuno posvetila projektu Ili jesmo ili nismo, tako da ćeš sve informacije o projektu naći na naslovnoj stranici. Za početak ovog procesa ukucaj željeni iznos donacije. Ja ću odabrati predloženi iznos, godinu osnivanja Hajduka. Nakon toga kliknem na službeni hashtag projekta čime prelazim na sljedeći korak. Tu ću ukucati svoje osobne podatke kako bi me ekipa iz udruge mogla kontaktirati u slučaju nekih nejasnoća. Nakon toga slijedi zanimljivi dio. U ovim poljima unosim ime i prezime člana kluba. Također ću ukucati i broj svoje članske iskaznice. Ovim prelazimo na sljedeći korak, a to je dovršetak uplate. Osim toga, izabirem karticu kojom ću platiti, te banku izdavatelja kartice. O banci i izdavatelju ovisi mogu li uplatiti isključivo jednokratno ili u 12 jednakih rata. Ovim unosom prelazimo na sljedeći korak, a to je dovršetak uplate. Ovdje unosimo standardne podatke o plaćanju, ime i prezime, adresu, broj kartice, te dovršavamo svoju uplatu. Ukoliko je plaćanje uspješno, dobit ćemo obavijest na stranici, kao i automatski generirani e-mail na prethodno navedenu e-mail adresu. I to je to. Nadam se kako sam bio dovoljno jasan.